Zamislimo na trenutak da nije bilo brutalne ruske agresije na Hrvatsku i da nije bilo krize sa COVID-om. Brojevi koje bi Hrvatska imala u pogledu makroekonomskih pokazatelja bili bi takvi da bi ovo izvješće, možda i lani već bilo ovako da smo ispunili sve kriterije konvergencije, prema tome mi smo s te strane učinili maksimalan napor. Ono što očekujem, očekujem da svi akteri društva budu vođeni načelom poštenoga prelaska na euro. Dakle, ovdje svi moraju biti fair. Ovo je proces koji vodi vlada političkom odlukom, ispunjavanjem onoga na što smo pristali kada smo ulazili u Europsku uniju. Podsjećam, mi smo tada dobili derogaciju da odmah ne uvedemo euro, nego da se pripremimo. Sada pravnom terminologijom dolazi do abrogacije i derogacije, to čak piše u ovoj nacrtu odluke. A ono što sada, pogotovo poslovni subjekti moraju učiniti, uz vrlo detaljan, precizan, pa ja bih rekao i oštar monitoring svih udruga za zaštitu potrošača, ministarstvo gospodarstva, posebno ulogoditelja imati Hrvatska gospodarska komora, udruga poslodavaca, mediji, dakle svi moraju pratiti da nema tih lovaca u mutnom, ako ih ima, onda ih treba javno prozvati i načela konkurencije u tržišnom gospodarstvu trebala bi učiniti svoje, da oni koji žele profitirati za to budu jasno imenovani, obilježeni i da se to ne događa. Dakle, mi ćemo sa strane ministarstva gospodarstva, sa strane udruga za zaštitu potrošača, od strane medija sigurno imati u sljedećim mjesecima vrlo precizan stav prema svakome ko nastoji profitirati. To nije dobro, to nije smisao ulaska u euro, smisao ulaska u euro da građanima bude bolje, kvalitetnije gospodarstvo, da bude bolje i kvalitetnije dugoročno. To se u konačnici pokazalo za sve zemlje koje su ušle u eurozonu, a tako će se pokazati i za Hrvatsku.